Otvorite stranicu 13 u radnim bilježnicama, imamo zadaću prilaga. Dobro, zašto svako ima komad potrganog papira tamo gdje bi trebalo biti zadaća? Šta je? Mi smo bili napadnuti. To je bilo nešto ja u životu nisam vidio. Učitelju, bilo je wow. Ko je bila zadaća? To su bili zombi. Oni su nam pojeli zadaću. Bilo je to večer. Ja sam sjedila na tremu, pio će vruću čaj i divjela se zalasku sunca. I onda, došli su ti divljaci, ja sam prolila čaj. Imam teoriju o tome zašto oni napadaju. Zato što žele našu zadaću. Oni su naše zle polovice koje su nametnute na nas zbog nepisanja zadaća. I sada, nakon svih ovih 8 godina, žele našu zadaću. Ja stvarno ne znam šta da radim s vama. Prevršili ste svaku mjeru. Ne mogu vjerovati da ste istrgnuli zadaću iz knjige. Ovo moram zapisati. Dnevnicima. A dnevnici su u zbornici!
završili zadaću? Zadaća. Molim, imaš li zadaću? Šta je? Imaš li zadaću? Ne dam ti zadaću! Otvorite stranicu 13, idemo zadaću pogledati.